Tina Turner, mudre misli i izreke. Što si stariji, to više shvaćaš da nije važno što se događa, nego kako se nosiš s tim. Ponekad morate sve pustiti, pročistiti se. Ako ste nečim nezadovoljni, što god vas ruši, riješite se toga, jer ćete uvidjeti da kada ste slobodni, vaša istinska kreativnost, vaše pravo ja, izlazi na vidjelo. Pitao si me jesam li se ikada zauzela za nešto. Da, branila sam svoj život. Morate voljeti i brinuti o sebi, jer tada najbolje izlazi na vidjelo. Vjerujem da ako samo ustaneš i odeš, život će ti se otvoriti. Moje nasljeđe je da sam ostala na stazi, od početka do kraja, jer sam vjerovala u nešto u sebi. Kad god pijem šampanjac ili se smijem ili plačem, postanem tako emotivna. Obožavam šampanjac. Fizička snaga u ženi, to sam ja. Nisam imala nikoga, zapravo nikakav temelj u životu, pa sam se morala sama snaći, uvijek od početka. Morala sam otići u svijet i postati jaka, otkriti svoju životnu misiju. Moja najveća tajna ljepota je biti zadovoljna sobom. Ne koristim posebne kreme niti tretmane. Koristim pomalo od svega. Pogrešno je misliti da ste ono što stavljate na sebe. Vjerujem da mnogo toga kako izgledate ima veze s tim kako se osjećate prema sebi i svom životu. Sreća je najveća tajna ljepote. Nikada se neću prepustiti starosti dok ne ostarim, a ja još nisam stara. To je ono što želim na nebu. Riječi da postanu note, a razgovori simfonije.